Središnji lik u priči o divljem životu Arizone nije stvorenje od krzna ili perja, već element vode. Njegova prisutnost i odsutnost krajnja je sila koja oblikuje zemlju i diktira uvjete postojanja. Tamo gdje voda teče, ona usjeca arterije nemoguće zelene kroz isušeni krajolik, stvarajući bujne obalne koridore koji su žarišta biološke raznolikosti, cijeli svjetovi za sebe. Tamo gdje je voda oskudna, njezino sjećanje oblikuje svako živo biće. To je definirajući pritisak koji je pokrenuo evoluciju klokana štakora koji nikada ne treba piti, saguara koji skladišti tone vlage u svojoj mesnatoj pulpi i lopataste krastače koja može ležati uspavana pod zemljom godinama čekajući jednu životodajnu oluju. Svaka strategija preživljavanja od strpljivog lova pume do prolaznog cvjetanja pustinjskog divljeg cvijeća u konačnici je odgovor na temeljno pitanje vode u svijetu sunca i kamena. Putovanje arizonskom divljinom je uspon kroz 3 velike fiziografske provincije, od kojih je svaka jedinstvena pozornica za priče o preživljavanju koje se odvijaju svakodnevno. Jug i zapad države pripadaju provinciji Basin and Range, krajoliku upadljive ljepote paralelnih planinskih lanaca, nebeskih otoka i širokih, suncem okupanih dolina nastalih rastezanjem i lomljenjem zemljine kore. Ovo je domena pustinje Sonoran, strukturno najsloženije i biološki najraznolikije pustinje u Sjevernoj Americi. To je svijet definiran vrućinom i suhoćom, ali blagoslovljen s 2 različite kišne sezone koje održavaju nevjerojatno zamršenu mrežu života, mjesto gdje je evolucija proizvela neka od svojih najkreativnijih i najotpornijih rješenja. Ovi nebeski otoci su biološki dragulji, izolirani planinski lanci koji se uzdižu tisućama stopa od pustinjskog dna, stvarajući hladna, vlažna staništa koja skrivaju vrste koje se ne nalaze nigdje drugdje u okolnim nizinama, ostatke hladnije, vlažnije prošlosti. Prema sjeveru teren se naglo uzdiže na nekim mjestima za tisuće stopa duž grebena Mogolon. Ove planine su biološke vremenske kapsule. Kad se posljednje ledeno doba povuklo, klima dolje u dolinama postala je toplija i suša, ali gore, gestikulira prema vrhu, ostalo je hladno i vlažno. Dakle, vrste koje su nekoć prekrivale krajolik povukle su se prema gore. Svaki nebeski otok postao je utočište, živi muzej koji čuva svijet koji je inače nestao. Ovo nije planinski lanac, već kolosalni uspon, nazubljena pukotina u topografiji zemlje koja se proteže preko 200 milja, a koja označava južni rub golemog platoa Colorado. Ovo je prijelazna zona, biološko i klimatsko raskrižje gdje se ekosustavi stjenjaka susreću s onima meksičke Sierre Madre. To je regija goleme ekološke napetosti i bogatstva, zeleni pojas života okrunjen najvećom neprekinutom šumom ponderosa bora na kontinentu, svijet kojim vladaju hladan povjetarac i miris bora. Ovaj veliki uspon djeluje kao klimatski zid, prisiljavajući vlagu s juga da se diže i hladi, stvarajući životvorne oborine koje održavaju njegove šume. Iza grebena proteže se sam plato Colorado, stabilan, uzdignuti blok kore podignut kao jedna cjelina prije milijuna godina. Ovo je golema ravnica crvenih, narančastih i bijelih sedimentnih stijena, knjižnica geološkog vremena raščlanjena dubokim kanjonima. To je krajolik golemih razmjera i dubokog vremena, visoka, hladna pustinja koja drži Grand Canyon, gdje je povijest planeta razotkrivena.
Ovdje se priče o grabežljivcima, pascima i strvinarima odvijaju na pozadini beskrajnih horizonata i duboke tišine svijeta u kojem je izloženost elementima primarno pravilo postojanja. U svakom od ovih svjetova život se drži krhke ravnoteže, vođen istim sveprisutnim izazovima. Dugoročni ciklus suše vrši nemilosrdan pritisak na svaki ekosustav. Ljetni monsun, dramatičan i vitalan puls života koji dolazi s juga, postao je sve nepredvidljiviji, mijenjajući drevne ritmove obnove i razmnožavanja. I posvuda se osjeća utjecaj ljudske aktivnosti, mreža cesta, rascjepkana staništa i izmijenjeni krajolici koji predstavljaju nove prepreke. Ovo je pozornica Arizone, zemlja ekstremnih kontrasta, gdje drevne priče o geologiji i klimi nastavljaju oblikovati živote njezinih najneukročenijih stanovnika. Možda nijedan stanovnik nije tako emblematičan za ovu zajednicu kao saguaro, koji je više od biljke. To je živa arhitektura, ključna vrsta koja strukturira cijelu pustinjsku zajednicu. Njegova izbrazdana, stupasta prisutnost svjedočanstvo je strpljenja, a svaka zrela jedinka, ekosustav, je za sebe. Njeni se život odvija na vremenskoj ljestvici koja prkosi ljudskoj percepciji. Prvo desetljeće mladi saguaro može biti visok samo inč ili dva, potpuno ovisan o sjeni biljke dojilje, poput stabla paloverde. Ovaj ga čuvar štiti od brutalnog sunca suše prije ljeta i čeljusti biljojeda, stvarajući mikroklimu u kojoj sadnica ima priliku. Ovo razdoblje poduke može trajati desetljećima. Tek nakon 75 godina može narasti prva ruka, tiha kronika prošlih kišnih sezona. Godina saguara kalendar je pustinjske aktivnosti. Kako se intenzivna, suha vrućina kasnog proljeća smiruje, njegova kruna izbija svoštanim, bijelim cvjetovima koji se razvijaju u hladnoći noći, ispuštajući slatki, mošusni miris. Ovaj miris je poziv za šišmiša malog dugačkog nosa. Ovi ključni oprašivači koji migriraju na sjever iz Meksika stižu u tami. Lebde ispred svijeta svojim dugim jezicima tražeći bogati nektar, a lica im se zaprašuju peludom koji nose do sljedećeg kaktusa. Kad zora pukne, šišmiši se povlače u svoja dnevna skloništa, a dnevna smjena počinje. Gugutanje golubova bijelih krila ispunjava zrak. Njihov cijeli ciklus obnove tempiran je prema ovom razdoblju obilja cvijeća i plodova. Domaće pčele, prelijevajuće i zujeće, nastavljaju rad koji su započeli šišmiši. Zvuk udaranja gila djetlića odjekuje duž bajade. Ne samo da se hrani, on projektira dom dljetom urezujući savršeno cilindričnu šupljinu za gnježđenje u mesnatu pulpu saguara. Kaktus reagira formiranjem čvrstog, žuljevitog tkiva oko rane, stvarajući vodonepropusnu, izoliranu komoru. Kad se ta gnijezda na kraju napuste, postaju otvrdnule čizme saguara, glavna nekretnina za niz stanara. Sićušna vilenjačka sova, najmanja na svijetu, može proviriti iz jedne takve čizme u sumrak. Njezine žute oči prilagođavaju se svjetlu koje blijedi prije nego što započne svoj noćni lov na škorpione i bube. Kasnije, kako cvjetovi ustupaju mjesto rubin crvenim plodovima, saguaro postaje banketna dvorana. Plodovi se razdvoje, otkrivajući pulpu gustu sa sjemenkama, nudeći vlagu i energiju kojotima, javelinama i nizu drugih stvorenja koji za uzvrat raspršuju sjemenke, počevši ciklus iznova. Od 40 milijuna sjemenki koje saguaro može proizvesti u svom životnom vijeku od 150 godina, možda će samo jedna preživjeti i postati pustinjski div. Njegova sjena nudi utočište stvorenjima koja su ovladala drugačijom vrstom strpljenja.
Dakle, vidite, saguaro je mnogo više od kaktusa. To je višegeneracijski hotel, restoran i rasadnik u jednom. Jedan drevni saguaro bio je tihi svjedok generacijama šišmiša i ptica, čije je cijelo postojanje tempirano prema njegovom životu. On nije samo u ekosustavu, on je organizacijski princip ekosustava. U sjeni saguara stvorenje dubokog vremena kreće se s drevnom promišljenošću, gila čudovište, živa relikvija čija je perlasta koža crne i narančaste boje živopisno upozorenje. Njegov život je majstorska klasa u očuvanju energije, spor ritam diktiran sezonskim pulsom kiše. Provodi do 98% svog postojanja u podzemnim jazbinama. Skriven život zaštićen od temperaturnih ekstrema pustinje. Njegovo pojavljivanje u proljeće je spora, metodična afera, potaknuta zagrijavanjem tla. Kreće se preko pustinskog dna, njegov račvasti jezik neprestano treperi, kušajući zrak. Svaki pokret donosi mikroskopske čestice u njegova usta, gdje ih čita Jakobsonov organ, stvarajući kemijsku kartu svoje okoline, sliku mirisa potencijalne hrane. Ne progoni plijen, prati te mirisne tragove do njihovog izvora. Njegove mete su ranjive i stacionarne. Gnijezda prepelica, jazbine pustinskih kunića, nakupine jaja gmazova zakopane u pijesku. Njegov metabolizam je nevjerojatno spor, prilagođen postojanju gozbe ili gladi. Može konzumirati do 1/3 svoje tjelesne težine u jednom obroku, pohranjujući višak masnoće u svom debelom repu nalik kobasici. Ovaj rep je vidljiv mjerač goriva, debeo nakon uspješnog proljeća, sužen nakon duge zimene aktivnosti. 3 ili 4 velika obroka mogu biti sve što mu treba za cijelu godinu. Njegov snažan otrov, isporučen kroz narezane zube, nije za savladavanje plijena, već za obranu, bolno posljednje sredstvo. Slina ovog drevnog stvorenja također skriva modernu tajnu. Peptid, Exendin 4, sintetiziran je za stvaranje revolucionarne klase lijekova za liječenje dijabetesa tipa 2, dar iz života koji se živi u sporoj traci. Ali ne oslanjaju se svi koji dijele njegov stjenoviti prostor na otrov i strpljenje. Neki pronalaze svoje spasenje jednostavno obožavajući sunce. Strategija pasivne obrane usavršena od strane drugog oklopljenog starca, istog krajolika. Još jedan gmaz dijeli stjenoviti prostor gila čudovišta, ali čukvala slijedi nježniji, biljojedni put kao stvorenje čistog sunca i kamena. Dan ovog guštera trbušastog, izdepastog tijela jednostavan je ritual diktiran suncem. Ujutro se pojavljuje iz duboke kamene pukotine i pronalazi omiljeno mjesto za sunčanje, postavljajući svoje tamno, kožasto tijelo kako bi upilo sunčeve zrake. Ova solarna energija pokreće njegov metabolizam, omogućujući mu da se kreće i traži hranu. Njegova se prehrana u potpunosti sastoji od pustinskog prolaznog obilja, cvijeća, plodova i lišća biljaka poput kreozotnog grma i krhke grmine. Prava genijalnost čukvale ne leži u agresiji, već u obrani. Njezina labava, vrećasta koža, ključna je prilagodba. Kada sjena jastreba prođe iznad glave ili se kojot približi, čukvala se bori za najbližu usku kamenu pukotinu. Jednom unutra izvodi izvanredan manevar. Guta zrak, napuhuje pluća i širi svoje tijelo poput kožne torbe. Ovo napuhavanje je tako čvrsto ugura u stijenu da je grabežljivac gotovo ne može izvući. To je pasivna, nepokretna obrana, stvorenje koje postaje jedno s kamenom tvrđavom koju naziva domom, strpljivo čekajući da opasnost prođe kako bi ponovno moglo izaći i obožavati sunce. I to je ono što je toliko fascinantno u vezi s ovim mjestom. Imate cijeli spektar preživljavanja.
Strategija čukvale je da jednostavno nestane, da postane dio stijene. Ali samo nekoliko stopa dalje možda imate gila čudovište koje se oslanja na otrov ili zvečarku stvorenu za savršenu zasjedu. To je krajolik ekstrema i proizveo je ekstremnu i lijepu raznolikost rješenja za problem ostajanja na životu. Pustinjska kornjača još je jedan majstor sporog života, navigirajući istim krajolikom s oklopom strpljenja iskovanim tijekom milenija. Njihov visoko zasvođeni oklop boje pustinjskog pločnika tvrđava je protiv svih, osim najodlučnijih grabežljivaca. Kornjača je drevni inženjer čiji je život usredotočen oko jazbina koje iskopava svojim snažnim prednjim nogama nalik lopati. Ove jazbine nisu samo skloništa, one su kritična mikrookruženja nudeći utočište od smrtonosne ljetne vrućine i ledene hladnoće zimskih noći. Jedna kornjača može koristiti desetke jazbina unutar svog domašaja, a ova skloništa postaju vitalni resursi za druge stanovnike pustinje, uključujući gila čudovišta, zvečarke i sove kopačice. Godina kornjače je tih ritam aktivnosti i mirovanja. Izlaze nakon zime i proljetnih kiša kako bi se hranile divljim cvijećem, nježnim travama i sočnim jastučićima kaktusa bodljikave kruške. Izvanredno su prilagođene za očuvanje vode s velikim mjehurom koji može pohraniti značajan dio njihove tjelesne težine u vodi i otpadnim proizvodima koje mogu ponovno apsorbirati kada je potrebno. Kad je ugrožena, kornjača može ispustiti ovu dragocjenu zalihu vode kao obrambeni mehanizam, što je potencijalno kobna odluka u vrijeme suše. Njihovi životi se odvijaju tijekom desetljeća, a neke jedinke žive 80 godina ili više. Ali ova dugovječnost je varljiva. Duboko su ranjive na uništavanje staništa, udare vozila na cestama i bolest gornjih dišnih puteva koja je opustošila populacije. Spori, postojani tempo pustinjske kornjače sada je utrka s vremenom i ljudskim utjecajem. Dok kornjača nosi svoju tvrđavu na leđima, drugo se stvorenje ne oslanja na obranu, već na smrtonosno strpljenje i savršen udarac, čekajući sklupčano u pjegavoj sjeni. Dok se kornjača oslanja na obranu, zapadna zvečarka s dijamantnim uzorkom sklupčana je u pjegavoj sjeni kreozotnog grma, čekajući kao stvorenje savršeno prilagođeno termalnom krajoliku pustinje. Najaktivnija je tijekom hladnijih sati jutra i večeri ili potpuno noću tijekom vrhunca ljeta. Njihov lov je model strpljenja i osjetilne preciznosti. Leži u zasjedi duž glodavske staze, a njezina koža s uzorkom pruža gotovo besprijekornu kamuflažu. Ne treba vidjeti svoj plijen. Umjesto toga osjeća svijet u infracrvenom zračenju kroz lorealne džame koje se nalaze između očiju i nosnica. Ovi organi za osjet topline mogu otkriti temperaturne razlike od djelića stupnja, omogućujući zmiji da formira termalnu sliku miša ili klokana štakora koji se približava u potpunom mraku. Udarac je jedan od najbržih događaja u prirodnom svijetu, zamagljeno kretanje dok ubrizgava snažan hemotoksični otrov. Ne drži svoj plijen. Udara, povlači se, a zatim prati mirisni trag svoje otrovane žrtve koja ubrzo podlegne. Ikonična zvečka na kraju njezinog repa nije znak agresije, već sofisticirano upozorenje. Sastavljena od isprepletenih segmenata keratina, vibrira se stotinama puta u sekundi kako bi proizvela svoj osebujan zvuk, jasan signal svakoj velikoj životinji, uključujući ljude, da se drži na udaljenosti.
Ovo je oružje posljednjeg utočišta, energetski intenzivan način izbjegavanja skupog fizičkog sukoba, ali da bi se razumio lovac, mora se prvo razumjeti njegov odabrani plijen, rikošetirajući duh koji se čini da prkosi samim zakonima pustinje. Primarna meta zvečarke često je stvorenje koje se čini da prkosi fizici, klokan štakor, živa inkarnacija preživljavanja u svijetu bez vode. Ovaj mali noćni glodavac nikada ne mora piti. Sva vlaga koja mu je potrebna metabolički se proizvodi iz suhih sjemenki koje jede, biokemijsko čudo. Njegovi bubrezi su hiperučinkoviti, proizvodeći urin koji je mnogo puta koncentriraniji od ljudskog, minimizirajući gubitak vode. Noću izlazi iz svoje hladne, vlažne jazbine kako bi tražio hranu. Kreće se u nepravilnim skokovima, rikošetirajući, pokretan ogromnim stražnjim nogama, prelazeći do 6 stopa u jednom skoku. Ovo nepredvidljivo kretanje čini ga nevjerojatno teškom metom za sove i zmije. Njegove velike oči pružaju izvrstan noćni vid, a njegov osjetljiv sluh može otkriti tiho šuštanje sovine krila. Prikuplja sjemenke u vanjske, krznom obložene vrećice na obrazima, noseći ih natrag u svoju jazbinu da se pohrane u pažljivo organizirane spremišta. Njegov život je noćni balet nevjerojatne brzine i učinkovitosti, sićušna prisutnost, nalik duhu koja je kamen temeljac pustinjske prehrambene mreže. Ipak, u ovoj zamršenoj mreži čak i najučinkovitiji preživjeli mogu postati plijen lovca, čiji je životni ciklus materijal za noćne more. Bljesak metalik plavo-crnih krila i živopisno narančasto tijelo signalizira prisutnost jednog od najstrašnijih pustinskih insekata, tarantule sokola, samotnog lovca, uključenog u uistinu sablasan životni ciklus. Njezina meta je strašna tarantula. Osa patrolira pustinskim dnom, koristeći svoje antene za otkrivanje mirisa paučine jazbine. Kada se tarantula pronađe, započinje dramatična bitka. Osa mora izbjegavati paukove očnjake dok manevrira kako bi zadala ubod. Ovaj ubod je legendaran, rangiran među najbolnijima u cijelom svijetu insekata, isporučujući snažan neurotoksin koji paralizira pauka, ali ga ne eliminira. Osa tada preuzima herkulovski zadatak vučenja imobiliziranog pauka, koji može biti mnogo puta teži od nje, natrag u prethodno iskopanu jazbinu. Tamo polaže jedno jaje na paukova trbuha i zapečaćuje komoru. Kada se ličinka izleže, ona se ukopava u živu, ali paraliziranu tarantulu, konzumirajući je iznutra prema van, spremajući vitalne organe za kraj kako bi svog domaćina održala na životu što je duže moguće. To je jezivo učinkovita strategija, minijaturna horor priča koja se svakodnevno odvija u pustinjskom grmlju. Daleko od ovog mikroskopskog terora, veća, brža drama odvija se na pustinjskom tlu, potjera velikom brzinom između pernatog projektila i najsmrtonosnijih zmija. Daleko vidljivija drama odvija se kao zamagljenost kretanja koja juri preko tvrde površine, pernata raketa na nogama u obliku slova spoznata kao veliki Roadrunner. Ova legenda pustinjskog dna član je obitelji kukavica koja je zamijenila let za kopneni život zapanjujuće brzine. Može sprintati brzinom od gotovo 20 milja na sat, koristeći svoj dugi rep kao kormilo i kočnicu za oštra skretanja. Ova brzina nije samo za bijeg, to je za lov. Roadrunner je oportunistički mesožder s poznato širokom prehranom. Jest će sve što može svladati, insekte, škorpione, guštere, male ptice i glodavce. Najpoznatiji je po svojoj sposobnosti da plijeni zvečarke.
Roadrunner će kružiti oko zmije s raširenim krilima i naboranim perjem kako bi predstavio zbunjujuću metu, dok isporučuje brzu seriju oštrih kljucanja po stražnjem dijelu zmijine glave. Nakon što je zmija omamljena ili eliminirana, Roadrunner će je progutati cijelu, često s repom velike zmije koji visi iz njegovog kljuna satima dok polako probavlja svoj obrok. One su znatiželjne, inteligentne ptice koje tvore monogamne parne veze, braneći svoj teritorij tijekom cijele godine s prepoznatljivim gugućućim pozivom koji se spušta u visini tona. Njihov život je brza drama odigrana na suncem ispečenoj pozornici pustinje. Ali što se događa kada ta pozornica završi, dižući se tisućama stopa u potpuno drugačiji svijet? Ostavljajući pustinsku vrućinu iza sebe, putovanje se uspinje u hladan zrak s mirisom bora grebena Mogolon, velike granice gdje je osjetilno iskustvo transformativno. Ovo je prijelazna zona, zeleni pojas života okrunjen najvećom neprekinutom šumom ponderosa, bora na kontinentu. Zrak je tanak i svjež, noseći nepogrešiv miris borove smole, vlažne zemlje i raspadajućih iglica. Toplog popodneva sami borovi ponderosa ispuštaju miris poput vanilije ili butterscotcha iz svoje duboko ispucale kore. Dominantni zvuk je šapat vjetra koji se kreće kroz milijune borovih iglica, neprestani umirujući uzdah koji je dah šume. Ovdje, u visoravnima, bujaju prostrane šume, a narativ se usredotočuje na živote sisavaca koji ih nastanjuju i elementarnu silu koja oblikuje njihov svijet. Jer u ovim visoravnima sav život je rođen iz i na kraju se vraća u jedan užasan i životvoran element – vatru. Da bi se razumio ovaj krajolik, mora se razumjeti njegov temeljni odnos s vatrom, elementarnom silom koja je povijesno djelovala kao vrtlar za ove prostrane šume. Povijesno, ove su šume oblikovane čestim površinskim požarima niskog intenziteta koje je zapalila munja. Ovi požari su čistili podrast, reciklirali hranjive tvari i održavali otvorenu strukturu nalik parku s velikim otpornim ponderosa stablima razmaknutim daleko jedno od drugog. Miris nakon takvog požara bio je miris obnove. Međutim, stoljeće suzbijanja požara omogućilo je da ove šume postanu zagušene i guste, pretvarajući prirodni režim požara u režim katastrofalnih, šumski mijenjajućih megapožara. Zdravlje svakog stvorenja u ovom ekosustavu povezano je s obnovom ove drevne, pročišćavajuće sile. Upravo u tišini, nakon takvog požara, u novom rastu i otvorenim prostorima, kreće se pravi gospodar ovog krajolika, duh koji hoda na tihim šapama. Zdrav požar potiče rast trava i trave koje hrane jelene i srne, dok katastrofalni može sterilizirati tlo desetljećima. Na pozadini ove vatrom oblikovane šume kreće se sjena, puma, vrhunski grabežljivac u regiji čiji je život prikrivanja i samoće. Također poznat kao planinski lav ili kuguar, ovaj duh patrolira golemim teritorijem koji se može protezati stotinama četvornih milja. Njegova preplanula dlaka boje je suhih borovih iglica i stijena, što ga čini gotovo nevidljivim. Njegov lov je pedantno praćenje. Puma se kreće s fluidnom gracioznošću, stavljajući svaku šapu s namjernom tišinom, koristeći svaki kamen i trupac za pokriće. Njegove snažne stražnje noge omogućuju eksplozivno ubrzanje i nevjerojatne skokove. Konačni juriš je zadivljujući prikaz atletizma koji često kulminira ugrizom u stražnji dio vrata koji prekida kralježnicu svog plijena. Nakon što osigura jelena ili mladog jelena,
povući će plijen na osamljeno mjesto, prekrivajući ga šumskim otpadom kako bi stvorio skrovište koje će ponovno posjetiti nekoliko dana. Ženka odgaja svoje pjegave mačiće sama. Gotovo 2 godine ona je njihov jedini zaštitnik i učitelj. Lekcije su postupne i vitalne. Konačno pridružuju joj se u lovu, promatrajući njezinu tehniku, učeći umjetnost tihog približavanja i konačnog, odlučnog trenutka. Prisutnost pume snažna je sila koja oblikuje cijeli ekosustav kroz krajolik straha. Jeleni i srne izbjegavaju traženje hrane u gustim šikarama gdje su ranjivi. To omogućuje vrbama i jasikama u tim područjima da rastu više, stabilizirajući obale potoka i stvarajući stanište za ptice pjevice. Puma kroz svoje tihe patrole djeluje kao ekološki arhitekt. Oblikuje samo tlo po kojem hoda njezin plijen. I taj plijen, najčešći subjekt puminog strpljivog lova, je stvorenje s ogromnim ušima i eksplozivnom energijom. Taj krajolik straha jedna je od najmoćnijih sila u prirodi. Ne radi se samo o jelenu kojeg puma ulovi, radi se o tisućama koje održava u kretanju. Spriječavajući stada da se zadržavaju na jednom mjestu, puma nehotice štiti mlada stabla i grmlje, što za uzvrat štiti obale rijeka od erozije. Prisutnost jednog jedinog, neuhvatljivog grabežljivca prelijeva se kroz zdravlje cijele šume. Pumine tihe patrole oblikuju samo tlo po kojem hoda njezin plijen. I taj plijen, najčešći predmet njezinog strpljivog lova, je mazgoviti jelen, ikona zapadnog krajolika koja se odmah prepoznaje po svojim ogromnim ušima nalik mazginim, koje se neprestano okreću kako bi uhvatile najtiše zvukove. To je stvorenje rubova koje uspijeva tamo gdje se šuma susreće s livadama i stjenovitim padinama. Za razliku od manjeg, tajnovitijeg bjelorepog jelena kuesa, mazgoviti jelen otvoreniji je u svojim navikama često viđen kako pase u malim skupinama u zoru i sumrak. Njegova najprepoznatljivija osobina je njegova metoda bijega. Kad se uplaši, mazgoviti jelen neće jednostavno trčati. Uključuje se u jedinstveni hod s 4 kopita koji se naziva skok, gdje skače u zrak sa sva 4 stopala koja napuštaju i slijeću na tlo u isto vrijeme. Ovaj naizgled neučinkovit način kretanja omogućuje jelenu da pređe prepreke, dobije bolji pogled i djeluje kao iskren signal grabežljivcu koji ga progoni da je jak i zdrav i možda nije vrijedan potjere. Oni su prvenstveno brstači, a njihova prehrana od grančica i lišća ključna je razlika od jelena koji pasu i koji dijele ove šume. Kako se jeleni smiruju za noć i posljednje svjetlo blijedi iz kanjona, dnevni svijet ustupa mjesto novoj smjeni. Pojavljuje se novi lovac, a njegov sablasni zov postaje pravi glas najdubljih kanjona. Taj sablasni huk od 4 note pripada meksičkoj pjegavoj sovi, ptici starosjedilačkih šuma i strmih stjenovitih kanjona. Opstanak ove savezne ugrožene vrste povezan je sa zdravljem ovih zrelih ekosustava, s tamnim očima postavljenim u blijedi kružni disk lica i prošaranim uzorkom koji je čini gotovo nevidljivom na kori drveća. Pjegava sova majstor je noćnog prikrivanja. Njezina specijalizirana pera imaju meke, pohabane rubove koji prigušuju udarce krila, omogućujući joj da se prišulja plijenu u potpunoj tišini. S grane sluša s izuzetnim sluhom, sposobna je odrediti mjesto drvenog štakora ili miša koji šušti u lišću ispod prije nego što se spusti u tihom, smrtonosnom klizanju. Budući da ove sove zahtijevaju velika, neometana područja, njihova je prisutnost barometar za zdravlje šume.
a njihova zaštita bila je u središtu rasprava o očuvanju, naglašavajući sukob između vađenja resursa i očuvanja drevnih staništa. Kad zora pukne i tih lov sove završi, šumsko tlo oživljava zvukovima drugačijeg društva, jata ptica, brončanog perja kojima vladaju komunalni rituali i potraga za jutarnjim obrokom. To društvo pripada Meriamovom divljem Puranu, podvrsti jedinstveno prilagođenoj planinskom zapadu. Ove velike, moćne ptice su visoko društvene, provode dane u jatima, grebući kroz borovo lišće tražeći žir, sjemenke i insekte. Njihovo brončano i prelijevajuće perje bljeska s metalik zelenom, crvenom i ljubičastom na sunčevoj svjetlosti. Kako se večer približava, jato se priprema za noćni uspon, leteći s moćnim udarcima krila da se smjeste u visoke, sigurne grane ponderosa borova. Proljeće transformira dinamiku jata, jer se gugutanje mužjaka ili purana razliježe kroz šumu. Oni se upuštaju u složene rituale udvaranja, lepezaju svoje repove, pušu svoje perje i ispuštaju dubok, bubnjajući zvuk kako bi uspostavili dominaciju i privukli ženke. Ipak, ne oslanjaju se svi stanovnici šume na brzinu, jata ili kamuflažu za sigurnost. Jedan stanovnik kreće se s namjernim geganjem, zaštićen oklopom od 30.000 razloga da ga se ostavi na miru. To namjerno geganje pripada sjevernoameričkom dikobrazu, stvorenju koje ne treba brzinu da bi preživjelo. Ovaj veliki glodavac, naoružan, je jednom od najučinkovitijih obrana u životinjskom carstvu, procijenjenih 30.000 bodlji. Ove oštre, šuplje dlake imaju mikroskopske bodlje na vrhu i suprotno mitu ne mogu se ispaliti. Kad je ugrožen, dikobraz jednostavno okrene leđa, lagani dodir je sve što je potrebno da se bodlje odvoje i ugrade u agresora. Zagrijane tjelesnom toplinom, bodlje se šire i probijaju dublje sa svakim pokretom mišića, stvarajući bolnu i nezaboravnu lekciju. Ovaj zastrašujući oklop omogućuje dikobrazu miran, biljojedni način života. On je izvrstan penjač, a zimi preživljava na unutarnjoj kori borova, grizući danima s jedne grane. Njegova sporost je svjedočanstvo životu gdje najbolja obrana nije bježanje, već jednostavno biti neosvojiv. Ovaj svijet bora i sjene, međutim, na kraju ustupa mjesto krajoliku još drevnijem i izloženijem, gdje je biti neosvojiv mnogo veći izazov. Na sjeveru, posljednje putovanje dovodi nas do prostranih, sušnih ravnica platoa Colorado, krajolika golemog opsega, gdje opstanak ovisi o oštrim osjetilima i izdržljivosti. Ovo je visoka, hladna pustinja s platovima i dubokim kanjonima, gdje dominira nebo i tišina je fizička prisutnost. Život ovdje je prilagođen otvorenosti i izloženosti. Ovdje, u ovoj golemoj praznini, vratio se zvuk koji je nekada bio utišan, zavijanje stvorenja koje utjelovljuje društvenu složenost i krhak, teško stečen oporavak. To zavijanje pripada meksičkom sivom vuku. Nekada istrijebljen iz divljine, El Lobo se vratio kroz mukotrpan program ponovnog uvođenja. Ovo je najrjeđa podvrsta sivog vuka u Sjevernoj Americi, a čopor je proširena obitelj vezana dubokom lojalnošću. Njihovo zavijanje nije samo zov u noći. To je društveno ljepilo, način proslavljanja jedinstva čopora. Lov na jelene je kooperativno remek djelo inteligencije i izdržljivosti, jer čopor radi kao jedan da testira stado i izvrši stratešku potjeru. Priča o ovom povratku, međutim, progonjena je teškim genetskim uskim grlom. Cijela divlja populacija potječe od samo 7 osnivača, što čini njihov dugoročni opstanak u ovim drevnim zemljama nesigurnim pothvatom.
Dok se vuk bori da povrati zemlju, druga preživjela, stvorenje iz doba mamuta, povraća nebo. Visoko iznad provalija gdje ovi vukovi lutaju, sjena s rasponom krila od gotovo 10 stopa klizi na zračnim strujama. Kalifornijski kondor preživjeli iz Pleistocena. Ova ptica je nekada lebdjela nad krajolikom naseljenim mamutima. On je majstor lebdećeg leta, koristeći svoja ogromna krila za jahanje termala satima, pokrivajući goleme udaljenosti u svojoj potrazi za hranom. Kao obligatni strvinar, on je ekipa za čišćenje kanjona, njegova ćelava glava ključna je prilagodba za hranjenje duboko unutar lešine. Gurnut do izumiranja u divljini 80. godina, kondor je vraćen na ova neba kroz monumentalni napor uzgoja u zatočeništvu. Ipak, njihova sloboda je uvjetna. Njihova najveća prijetnja je nevidljiva. Trovanje olovom od gutanja, fragmenata, streljiva u životinskim ostacima koje jedu. Prizor kondora s njegovom numeriranom oznakom krila na pozadini golemog kanjona simbol je i drevne izdržljivosti i moderne krhkosti. Ali tamo gdje kondor predstavlja majstorstvo sakupljanja strvina, druga grabljivica vlada ovim istim nebom kroz čistu grabežljivu moć i brzinu koja oduzima dah. Dok je kondor majstor sakupljanja strvina, strpljivi čistač svjetskih kostiju, zlatni orao je vrhunski zračni grabežljivac na platovu, vizija žestoke i neukrotive elegancije. Ali vidjeti ga samo kao lovca znači promašiti poantu. Vidjeti ga znači svjedočiti živoj inkarnaciji moći neba. S rasponom krila koji može premašiti 7 stopa, ova moćna grabljivica ne samo da leti, ona zapovijeda zrakom, lebdeći u visokim, strpljivim krugovima ili se smještajući na rubu litice poput pernatog monarha. S ove točke njegov legendarni vid mnogo puta oštriji od našeg skenira tlo ispod. To je pogled koji ništa ne propušta, biološko čudo sposobno uočiti nervozni trzaj uha zeca od preko 1 milje udaljenosti. Ono što se sljedeće događa je spektakl fizike i grabežljive savršenosti. Napad, poznat kao obrušavanje, nije let, već pad. Sklapajući svoja krila u oštricu, orao se spušta prema svojoj meti, grom od perja i kosti, brzinom koja se približava zapanjujućih 150 milja na sat. Zrak šrišti pored njegove forme. Za zečeve, mrmote i prerijske pse ispod rijetko postoji upozorenje, samo konačna sjena. Ali ambicija ove grabljivice ne završava tu. On je u potpunosti sposoban uloviti životinje velike poput lisice ili čak mladunčadi jelena. Njegova stopala nisu za sjedenje, ona su zastrašujuće oružje. Dugi, srpasti taloni, potpomognuti snažnim mišićima, mogu vršiti 100 funti pritiska po kvadratnom inču, stisak koji može prekinuti kralježnicu i odmah ubiti plijen. Ipak, ovaj žestoki lovac živi po kodu duboke lojalnosti. Zlatni orlovi često tvore doživotne parne veze, partnerstvo koje traje desetljećima. Zajedno grade ogromna gnijezda ili eirije na najnepristupačnijim liticama, vraćajući se iz godine u godinu na istu svetu policu. Dodaju strukturi svake sezone dok ne postane masivna, zapetljana tvrđava od štapova koja teži preko 1000 funti, svjedočanstvo dinastije. Oni su neprikosnoveni tirani neba platoa, živi simboli divlje moći koja ne odgovara nikome osim vjetru. Dublje unutar krajolika, u šumama borovice kleke koje pokrivaju goleme dijelove platoa, vlada drugačija vrsta suvereniteta. Ovdje, bučno, društveno jato, plavo sivih borovih jastrebova kreće se kroz drveće, ne kao vladari, već kao šumski vlastiti saditelji i kultivatori. Jeste li se ikada zapitali kako šuma razmišlja? Možda ćete pronaći odgovor u njihovom kolektivnom umu.
Ova određena vrsta vrane ima cijelo postojanje koje je neraskidivo isprepleteno s borovicom. U jesen, kako se češeri otvaraju, jastrebovi se upuštaju u mahnitu, gotovo delirijsku berbu borovičinih orašastih plodova. Jedan jastreb, koristeći posebnu vrećicu u grlu, može nositi desetke orašastih plodova odjednom i tijekom sezone može sakriti više od 20.000 njih. Zakopava ih u malim skupinama preko 1000 hektara, na izgled nemoguć zadatak distribucije i sjećanja. Ali to nije nasumično. Jastrebovi posjeduju izvanrednu prostornu memoriju, kognitivnu kartu svog svijeta tako detaljnu da prkosi razumijevanju, omogućujući im da premjeste značajan dio svojih skrivenih zaliha tijekom mršavih mjeseci, zime i proljeća. A što je s orašastim plodovima koje ne uspiju pronaći? Oni nisu izgubljeni. Oni su savršeno posađeni, postavljeni da klijaju i osiguraju regeneraciju same šume o kojoj ovise. Ovaj simbiotički odnos je drevno, kucajuće srce njihovog svijeta. Njihova društvena struktura jednako je izvanredna, s jatima od do nekoliko stotina jedinki koje se ponašaju kao jedan kohezivni organizam. Oni su u stalnom razgovoru, potoku grubih, cvilećih poziva koji prenose informacije o hrani, grabežljivcima i društvenom poretku. Slušati je čuti kako radi živčani sustav šume. Oni su inteligentna, kolektivna memorija ovog mjesta, osiguravajući njegovu budućnost, jedno zaboravljeno sjeme odjednom. Ono što stvarno vidite kod jastrebova i borova je koevolucija u svom najčišćem obliku. Ptice su oblikovale gdje šuma raste, a šuma je, za uzvrat, oblikovala ptice, nagrađujući ovu nevjerojatnu, gotovo nevjerojatnu memoriju. Dvije vrste su sada toliko duboko isprepletene da ne možete stvarno ispričati priču o jednoj, a da ne ispričate priču o drugoj. Njihove sudbine su potpuno povezane. Na visokim travnjacima platoa Kaibab, koji graniči sa sjevernim rubom Grand Canyona, dlakava, zastrašujuća figura, kreće se prema horizontu silueta koja se čini drevnom i dubokom. Američki bizon, najveći kopneni sisavac u Sjevernoj Americi. Ovo nisu duhovi zaboravljene prošlosti, već živo, dišuće stado koje se vratilo u ovaj krajolik, jedno poglavlje u priči o bliskom izumiranju i čudesnom oporavku na cijelom kontinentu. Stajati blizu odraslog bika znači osjetiti kako se tlo trese. Može biti visok 6 stopa u ramenu i težiti tonu, stvorenje goleme, tlo tresuće snage, a ipak iznenađujuće okretnosti. Bizoni su tipični ispašači, njihova široka usta savršeno su prilagođena za konzumiranje ogromnih količina trave. Ali njihova uloga nikada nije bila samo jesti. Njihova povijesna uloga bila je uloga krajobraznog arhitekta. Njihovi obrazci ispaše, njihove gromoglasne migracije, pa čak i njihove dnevne navike oblikovali su samu strukturu travnjaka Sjeverne Amerike tisućljećima. Njihovo valjanje u prašnjavim u dubinama kako bi se riješili parazita i zimskih dlaka stvara jedinstvena mikrostaništa koja zadržavaju vodu, a koja postaju dom mnogim biljkama i insektima. Žive u složenim matrijarhalnim stadima s mudrim starim kravama koje vode obiteljske skupine, dok bikovi često žive samotno ili u malim samačkim skupinama. To je do ljetnog parenja, kada su ravnice ispunjene njihovim dubokim, grlenim rikanjem i šokantnim nasilnim sukobima između mužjaka koji odjekuju miljama. Prisutnost bizona ovdje je više od ekološkog uspjeha. To je snažan podsjetnik na divlju baštinu kontinenta i krhak, ali uporan potencijal za obnovu. Ali život na visokim ravnicama ne uspijeva samo na površini, već u svijetu skrivenom tik ispod nje.
Nizak do tla i građen poput krznenog klina mišića, američki jazavac je neprikosnoveni majstor iskopavanja. Ovo je stvorenje goleme snage i žestokog, beskompromisnog temperamenta, fosorijalni mesožder koji zarađuje za život kopanjem. Cijelo njegovo tijelo je svjedočanstvo njegovom podzemnom načinu života, kratke, iznimno snažne noge naoružane izvanredno dugim prednjim pandžama koje nikada ne prestaju rasti, spljošteno, mišićavo tijelo koje mu omogućuje da se probija kroz tlo i prozirni treći kapci koji djeluju kao prirodne naočale za zaštitu očiju od leteće prljavštine. Jazavac može kopati kroz tvrdo tlo s nevjerojatnom eksplozivnom brzinom, nestajući s vidika u minutama dok tlo eruptira iza njega. Ali ovo kopanje rijetko je za sklonište, to je za lov. Plijen mu se sastoji od drugih životinja koje se ukopavaju u ravnicama, prerijski psi, vjeverice i džepni goferi. Jazavac će opsjedati sustav jazbina, njegove pandže kidaju zemlju u pljusku tla i kamena, slika neumoljive, jednousmjerene odlučnosti. Jednom kada je jazavac izabrao svoju metu, njegov plijen gotovo da nema šanse za bijeg. Njegova poznata žestoka narav znači da ima malo prirodnih neprijatelja. Kad je stjeran u kut, jazavac postaje vrtlog bijesa, šišti poput pare koja bježi, reži i ispušta odvratan mošus u zastrašujućem prikazu koji može odvratiti čak i velike grabežljivce poput puma. Ali ovaj samotni kopač čuva jednu od najvećih tajni prerije. U jednom od najneobičnijih partnerstava u prirodi, jazavci se ponekad promatraju kako love suradnički s kojotima. Kako je to moguće? Savez je remek djelo smrtonosne strategije. Jazavac kopa kako bi isplasio glodavce odozdo, a brži, okretniji kojot ih hvata ako pobjegnu na površinu. To je privremeni, brutalni pakt između dva iznimno vješta lovca na otvorenim ravnicama. Stojeći nepomično u plićaku, velika plava čaplja je strpljivi, prapovjesni stražar na rubu rijeke. Može biti visoka 4 stope, vitka silueta od sivo-plavog perja, dugog serpentinastog vrata i kljuna nalik bodežu. Njezina strategija lova je majstorska klasa u mirnoći i eksplozivnoj brzini. Duge minute ostaje nepomična kao kip, njezine oštre žute oči skeniraju vodu za najblaži treptaj kretanja. Gleda u potrazi za ribama, žabama ili čak malim zmijama. Kada plijen dođe u domet, čapljin vrat se odmotava brzinom munje, a njezin kljun udara u vodu kako bi nabio ili ugrabio svoju žrtvu. Brzo bacanje glave i obrok je progutan cijeli. Ove ptice su majstori svog područja, tipično samotni lovci koji zauzimaju i brane teritorije za hranjenje duž obale rijeke. Ipak, oni su komunalni gnjezdari. Visoko u krošnjama najvećih topola grade velika neuredna gnijezda od grančica u kolonijama koje se nazivaju gnjezdištima ili čapljinjacima. Grleni kreštanje desetaka parova za gnježđenje i njihovih mladih može ispuniti zrak stotinama jardi u oštrom kontrastu s tihim strpljenjem lova. Prisutnost velike plave čaplje znak je zdrave rijeke, živog spomenika tihom, smrtonosnom drami koja se svakodnevno odvija u plićaku. Dublje unutar riječnog sustava, američki dabar je na poslu, ne samo živeći u staništu, već ga aktivno stvarajući. Nekada gotovo eliminiran iz Arizone, doživio je izvanredan povratak, posebno duž rijeka San Pedro i Verde. Ovo je krajnji inženjer ekosustava, glodavac čija marljivost preoblikuje sam krajolik. Njegov rad počinje s njegovom najpoznatijom osobinom, izgradnjom brana. Koristeći svoje snažne, samo oštreće sjekutiće, dabar može srušiti stablo vrbe promjera 6 inča u minutama.
Zatim vuče grane i trupce u potok, pletući ih zajedno i oblažući strukturu blatom i kamenjem. Svrha brane je stvoriti dubok, miran ribnjak. Ovaj ribnjak pruža zaštitu od grabežljivaca poput kojota i risova i omogućuje pristup Dabrovom primarnom prebivalištu, velikoj kućici izgrađenoj od štapova i blata s podvodnim ulazom. Ali učinci ovog tekućeg inženjeringa prelijevaju se prema van kroz cijeli ekosustav. Brana usporava protok rijeke, smanjujući eroziju i omogućujući talogu da se slegne. Ribnjak puni podzemne vode, podižući razinu podzemne vode i omogućujući obalnoj šumi da se proširi. Mirna, plitka voda i močvarne rubovi stvaraju živopisno močvarno područje, pružajući idealno stanište za ribe, vodozemce, vodene ptice i bezbroj insekata. Stvaranjem ribnjaka jedna Dabrova obitelj može transformirati dio jednostavnog potoka u napredno, višeslojno močvarno područje, žarište biološke raznolikosti koje je svjedočanstvo duboke moći ovog skromnog, marljivog inženjera. Visoko na nebu iznad rijeke, mnogo poznatija ikona kruži na širokim, snažnim krilima. Ćelavi orao koji se gnijezdi u pustinji. Iako se obično povezuje s jezerima i obalama sjevera, Arizona je dom jedinstvene i otporne populacije koja je prilagodila svoj život toploj, sušnoj klimi i neravnoj topografiji države. Umjesto gnježđenja u vrhovima masivnih stabala, koja su često rijetka, mnogi arizonski orlovi grade svoja golema gnijezda na nepristupačnim liticama i vrhovima s pogledom na rijeke Salt i Verde. Ova gnijezda, nazvana orlovskim gnjezdima, koriste se iz godine u godinu, a orlovi dodaju novi materijal svake sezone, dok strukture ne mogu težiti preko tone. Njihovi životi su vođeni obiljem rijeke. Njihova primarna hrana je riba, koju ugrabe s površine vode svojim snažnim kandžama u dramatičnom prikazu zračnog lova. Lebdjet će visoko iznad vode, uočavajući ribu s velike udaljenosti, a zatim se spuštati u kontroliranom zaronu sa svojim kandžama ispruženim. Također su oportunisti, hrane se vodenim pticama, kornjačama ili strvinom kada se ukaže prilika. Oporavak ćelavog orla u Arizoni od samo šačice parova za razmnožavanje 70. godina je velika priča o uspjehu očuvanja, simbol divlje otpornosti i kritične važnosti zaštite riječnih koridora države. Kako se sumrak spušta, dnevni lovci ustupaju mjesto stvorenjima noći. Možda nijedno nije tako amblematično za noćni život obalnog koridora kao rakun. Sa svojim poznatim licem s crnom maskom i prstenastim repom, rakun je stvorenje vrhunske inteligencije i prilagodljivosti. Njegova definirajuća značajka su njegove prednje šape, koje su iznimno osjetljive i funkcioniraju gotovo kao ljudske ruke. Ovaj taktilni osjećaj je toliko akutan da rakun često traži hranu dodirom, sondirajući duž ruba rijeke, pod kamenjem i u šupljim trupcima za rakove, žabe, insekte i puževe. Njegovo poznato pranje, ponašanje, ispiranje hrane u vodi ne radi se o čišćenju, već o poboljšanju ovog osjećaja dodira. Vlaženje njegovih šapa povećava njihovu osjetljivost, dajući rakunu jasniju taktilnu sliku onoga što će jesti. On je pravi svejed, njegova prehrana se mijenja sa sezonama kako bi uključivala sve od ribe i ptičjih jaja do bobica, orašastih plodova i slatkih mahuna meskite stabala. Njegov pametan, problematičan i generalistička prehrana omogućili su mu da napreduje u ovim bogatim koridorima, svjedočanstvo evolucijskog uspjeha u tome što je znatiželjan i prilagodljiv oportunist.
Skrivena u mutnom dnu sporih riječnih bazena i zaleđa je sonorska blatna kornjača, stvorenje čija loza seže milijunima godina unazad. Ovaj mali, skromni gmaz, tipično ne više od 6 inča dug, ima glatku, maslinasto smeđu ljusku. On je pravi vodeni generalist, svejedni strvinar koji igra vitalnu ulogu ekipe za čišćenje. Hoda duž dna, sondirajući blato glavom, hraneći se vodenim insektima, puževima, strvinom i potopljenom biljnom materijom. Njegov život je mješavina vodene aktivnosti i kopnene nužnosti. Ženke moraju napustiti vodu kako bi iskopale gnijezda u pješčanom tlu obale rijeke gdje polažu svoje nakupine jaja. Ali najizvanrednija prilagodba kornjače je njezina sposobnost da preživi pustinske kažnjavajuće suše. Ako se bazen ili potok počnu sušiti, sonorska blatna kornjača može putovati kopnom kako bi pronašla novo tijelo vode. Ako nijedno nije dostupno, ona će se zakopati duboko u hladno, vlažno blato i ući u stanje mirovanja koje se naziva estivacija, usporavajući svoj metabolizam do puzanja i strpljivo čekajući povratak kiša. Ova sposobnost da izdrži čini je pravim preživjelim, tihom, oklopljenom vezom s drevnom prošlošću rijeke. Ovo putovanje kroz krajolike Arizone otkriva tapiseriju međuovisnosti, mrežu života gdje je svaka vrsta povezana sa svojim okruženjem i s drugima na duboke načine. Od oprašivanja saguara od strane šišmiša do sadnje šume od strane borovog jastreba i od jazbina prerijskih pasa koje skrivaju sove do žrtava pume koje hrane kondore, zdravlje ovih ekosustava leži u integritetu ovih veza. Zajednička nit ujedinjuje sve ove priče, sve prisutni utjecaj vode. Dugoročna suša, pojačana klimatskim promjenama, tihi je stresor koji utječe na svaku vrstu. U zemlji definiranoj suhoćom, borba za vodu, od kornjače koja je pohranjuje u svom mjehuru do jelena koji migriraju na ljetne potoke, je borba za sam život. Delikatna ravnoteža između ovih drevnih ekosustava i pritisaka modernog svijeta sve je nesigurnija. Fragmentacija staništa od cesta i širenje urbanog razvoja prekida drevne migracijske rute za jelene i antilope. Suzbijanje prirodnih režima požara guši šume grebena mogolon, dok ih rastuće temperature čine ranjivijima na katastrofalne požare i zaraze insektima. Priče o vuku i kondoru posebno podcrtavaju temeljnu istinu, čak i u najdivljijim krajolicima budućnost divljeg života sada je neraskidivo vezana za ljudske odluke i akcije očuvanja. Njihov povratak s ruba je izvor nade, ali njihovo daljnje postojanje je odgovornost. Puma koja se provlači kroz šumu, bizon koji pase pod golemim nebom i tarantula sokol koji vuče svoj paralizirani plijen, svi su simboli trajne, neukročene prirode. Oni su živa inkarnacija milijuna godina prilagodbe izazovnoj i lijepoj zemlji. Ipak, njihova upornost u svijetu koji se mijenja ovisi o dubljem razumijevanju, većem osjećaju upravljanja i većem poštovanju za krhke niti koje ih vežu za nebo i kamen Arizone. Sve ove priče postavljaju nam temeljno pitanje. Mi sada igramo ulogu u svakoj od ovih veza, htjeli mi to ili ne. Opstanak ovih drevnih sustava nije samo znanstveni problem, to je moralni problem. Prisiljava nas da odlučimo što cijenimo i da prepoznamo da su njihova otpornost i naša vlastita, na kraju, ista priča.